A bez obzira na upozorenja, sa popuštanjem naredbi kriznog štaba Hercegovačko-neretvanskog kantona, noćni život u Mostaru je procvjetao. Mjere niko više ne poštuje, od epidemiološki do zakonski. Zbog svega trpe građani. Odgovor iz policije je da su nemoćni, posebno kada je riječ o brojnim žalbama građana na rad nekih od ugostiteljskih objekata. Mnogo je primjera kojima se Mostarci žale na rad policijskih službenika u gradu. Bilo da je u pitanju sigurnosna situacija ili sankcionisanje buke u nekom od kafića, policija vam kaže da ne može ništa uraditi. To je na svojoj koži osjetila i vijećnica Boška Čavar. Iz policije su rekli da oni ne mogu ništa, vlasnik kafića, i da nemaju mjerač buke, tako da meni nema ko pomoć, odnosno ne samo meni, već svim građanima. Ja sam dobila preko 100 poruka. Kad je buka u pitanju u gradu Mostaru iz ugostiteljskih objekata, svi znamo kako izgleda život u ovim noćnim satima kad je grad Mostar u pitanju. Policija ne može ništa, ni gradsko vijeće, kazao je gradonačelnik Mostara. Ako možemo mi bilo kako pomoć da se poboljša situacija sigurnosna u gradu Mostaru, tu smo i radit ćemo na tom. Međutim, evo, volio bi nekako da se fokusiramo na ove bitne teme koje su u domeni ipak gradskog vijeća i grada Mostara. Pored velike buke, vlasnici objekata ne poštuju ni epidemiološke mjere kriznog štaba, koji ističu da je situacija po broju zaraženih u gradu za sada stabilna. Posljednjih nekoliko tjedana svi smo svjedoci, epidemiološka situacija u Hercegovačko-neretvanskoj županiji sve je bolja. Naime, evidentan je pad broja zaraženih, hospitaliziranih i preminulih, i nekoliko zadnjih tjedana, znači, imali smo dane, više dana kada nismo imali niti jednog novo oboljelog. Zbog svega se javlja strah kod građana šta će ih dočekati na jesen. Vidjet ćemo sad do jesen šta će se desiti. Previše je ovo pušteno. Ima raznih teorija, raznih ovo, ali sve skupa trebali bi se još malo pričuvati ipak. Inspekcijska služba grada Mostara ima samo dva sanitarna inspektora, a oni nemaju ni ovlaštenja da zatvore ugostiteljske objekte u kojima se krše epidemiološke mjere. Mostar se često isticao kao grad u kojem se mjere ne poštuju, a još uvijek ništa nije učinjeno kako bi se red uveo u grad.